stara igrača, jednog mladog, odnosno dva mlada sportska djelatnika ili trenera koji tek kreću u nove izazove. Kao što se već po medijima u zadnjih par dana provlačilo, znači Vagnjan će sutra odigrati zadnju službenu utakmicu za Široki Brijeg. Sutra neće biti nekog posebnog oproštaja, nego ćemo gledati da, pošto je ove godine 70 godina kluba, da upriličimo jedan spektakl ovdje sa jednom dobrom ekipom i da na toj utakmici Vagnjan napravimo jedan oproštaj za Vagnjara. On je to naravno zaslužio i ja sam tužan na neki način što jedan igrač koji je bio u Premier ligu prestaje više da igra, a međutim svakome dođe kraj karijere, tako da mi smo to nagovijestili prošle godine, razgovarali smo s njim. Ljudi su spremni u upravi kluba da Vagnjar ostane u klubu. Završio je B licencu i izrazio je želju da se bavi trenerskim poslom. Uglavnom, ostaje u klubu, ostaje u Široki Brijeg i nadam se da će sad kao jedan mladi sportski radnik ili trener se razvijati kako se razvijao kao igrač. Ja ću još pozvati navijače da dođu sutra u što veće klubu i isprate jednog od najvećih igrača što je igrao u Premier ligi Brijeg A. Bez obzira ko šta misli, ova liga nije imala ovakva za igrati, treba ostati i treba igrati u 40. godine i biti najbolji strelac i najbolji igrač. Za mene osobno najbolji igrač što sam ja igrao s njim u Širokom Brijegu i u Željezničaru, u Protnju. Svi imamo ne jedan od najboljih, nego najbolji igrač koji sam ja igrao u karijeru. A tako staje neki igrač u Europi ili kod nas, osobno sam nekako pod emocijama što se pisao, ali svako me dođe kraj karijere. Još jedna ovaka u ime kluba, u svoje osobno ime, hvala za sve što si napravio. Znači, i mislim da ćeš još, da možeš još puno dati nogometnu pomoć. Tu je Jure Ivanković također. Sa dogovorima, sa ljudima u klubu smo napravili dogovor da i on ostaje u klubu, da će raditi u klubu i on ima ambicije da bude trener. Detaljnije oko toga na kojoj pozicijama ili u omladinskoj školi ili u klubu, to ćemo izaći u javnost na vrijeme. Ivo je ovdje mali, želim puno sreće u nastavu karijere. Mislim da je isto sposoban za velike stvari. Da malo pričamo o Goran Koštaje i ja sam jako zahvalan i Bogu svi koji su mi pomogli da mogu biti ovdje dugo i Nikaš Veliki Brijeg i svi treneri koji su bili i sad što je sada trener za baš trene. Sreda sam ja sam uspio ovdje biti jedan igrač na dovoljnom nivou i da u zadnje par dana čujem, kako se kaže, i preko medija i ovako osobno puno pohvala, ljudi su i sretni i tužni ko ja kada je u pitanju obraštaje. Drago mi je da sve je bilo kako treba, da sam mogao pomoći klubi i da sam mogao biti tu drugu i eto, ja sam jako zabavljen sreta i nadam se da ćemo još dugo surađivati ovdje i sada kao neki mladi trener na početku pričam kako će to biti, da li je to i da li za nešto drugo pričamo to jer sam jedan problem i zabavljen svima koji su igrači, treneri i prava i svi koji su na bilo koji način navijači su mi pomogli ovi 13 godina i naravno mogu da boraviti nikako što je sad tamo igra dvije sezona i moraju njima se zavarati jer tada je bio početak najgore kako se kaže jedno da ti je tamo sam došao iz Brazila pa ono najviše se deo to. Hvala vremenu, Jure. Ja ću sad ispričati jednu anegdotu. Kad sam potpisivao ugovor sa Širokim, bivši predsjednik je bio Zlatan Mio Jelić i
na potpis ugovora, rekam je, ti si predviđen da nastaviš onda gdje Wagner stane, on će još sezonu i to je to, tada nam bio princip. Evo nas sad, upraštva Mesija, evo isti dan. Ali ako neko bude pita, da 5-6 godina ili 10, da je to bilo. Ja ću reći da je to Wagner, jednostavno moram darovati njega spomenuti. Ja, isprešlačeno sam nam karijere bile i on je počeo posjećaju isto kao i ja nakon posjećaju jedne ovdje. Sam se vratio široki i zajedno smo nekako djelovali na terenu i slagali smo se i sudjelovali smo i u svim uspjesima zajedno široko. I drago mi je i sretan sam i ponosan na ovo sve što sam ostvario. Nije to Bog zna šta u usporedbi sa nekim karijerama nekih evropskih igrača, ali ja imam sjećanje jedno kad sam došao prvi put tu na Pecer, nije bilo ni jedne tribine, bilo na tamo južna i bez stolica i bez ičega. Prvi put kad sam tu izišao na trening, bili su Ante Kokić i Mladen Krešić, voditelji omladinske škole, to su bili sami početci. I jedan sam imao jedini san da zaigram tu za prvu momčad i kad sam došao za prve momčad, to mi je bilo u tom trenutku ispunjenje sna. Onda sam maštao da zaigram za neki evropski klub, ali kako je vrijeme prolazilo i sad kako je se približavala karijera kraju, imao sam samo još jedan san, da je odigran još koju utakmicu i to mi je bilo na Peceli nešto posebno i uvijek će toga sjećati. Tako, ta strast se nije izgubila tokom godina, nego je rasla i ljubav prema klubu i prema ovom gradu i prema svemu što znači na ovim prostorima, tako da s te strane zadovoljen sam i sretan. Nekako je, možda meni je malo lakše se oprostiti, pošto nisam bio toliko ni medijski eksponiran, ni bitan za ekipu koliko Wagner, tako da su mi zadnje dvije sezone i usmjerile malo tu moju odluku da se to dogodi sada. I već sam se počeo pripremati za neke druge stvari, izazove u životu i mislim da neće biti problema što se tiče prilagodbe na život bez ovoga profesionalnog nogometa. I želio bi se ja zahvaliti svim trenerima koji su me trenirali od početka moje karijere. 20 godina u širokom nije malo. I hvala svima u klubu, naravno, i hvala i upravi što nam je omogućila da svi zajedno gledamo kako široki raste iz godine u godinu, tako da sretan sam i zadovoljan što ću ostati tu i nadam se pratiti široki dalje u svim njegovim uspjesima. Hvala Juri. Čut ćemo sada i Luku, koji je puno kraće ovdje od ovih dvojica, ali evo, sigurno i on pamti puno toga. Zanimljivo vodnje na Pecari, Luka, znate, odavno ide u Dinamo. Izvoli. Pa ja sam dosta kraće, kao što je rekao gospodin Marušić, dosta kraće od ovog dvojica tu. A prvog samo želio reći da mi je velika čast što sam dijelio slačioncu i što sam dijelio teren sa ovakva dva kapetana koji sam mogao samo učiti sve najbolje o ponašanju i o igranju i moram znači da mi to je jedna velika čast. Želio se zahvaliti širokom nogometnom klubu koji me odgojio kao igrača, kao osobu i praktički mi dao sve preduslove da napredujem i da idem dalje u svojoj karijeri. Došao je trenutak da idem dalje, da napredujem i ja ću sad to pokušati maksimalno iskoristiti i nadam se da ću uspjeti. Vidjet ćemo. Isto tako bi se želio zahvaliti svim trenerima široko, počeoši od gospodina Vlake Sliškovića do sadašnjeg trenera Gorana Sabića, što su vjerovali u mene, što su dali priliku i što smo omogućili da napredujem. Hvala što se tiče ova tri čovjeka ovdje slijeva od mene. Ovo mi je bilja čast što sam mogao trenirati jednog igrača poput Wagnera koji zbilja je fenomen kad uzmemo i sve njegove uspjehe koje je uspio stvariti široki, kad uzmemo dugotrajnost njegovu, zbilja i analitet u nogometu, ne samo ovdje u Premier Ligi, nego općenito pogledate sve lige, zbilja teško naći ovakvih karijera. Također što se tiče Jure Ivankovića, to su dva kapetana
osim njihovih igračkih kvaliteta, ja bih istakao ljudske kvalitete i smatram da klub i budućnost će se od njih imati i dosta toga i da je pred njima jedna, iako možda ja sam se davno ostavio kao igrač, puno ranije nego oni, ovih postoji neka neizvjesnost, pa jedan dio i straha što je kako, ali pred njima prije se jedna druga etapa u nogometu i što se tiče njih ne bi trebalo biti nikakvog straha, nego dečki zapnite po pitanju svojih licenci, po pitanju svega, klub stoji iza vas, trebno ćemo i biti na dispoziciji. Što se tiče svega ono što se dale, ja vam se zahvaljujem, bili ste i više nego korektni. Biologiju, nažalost, ne možemo zaustaviti, ali svi ćemo se rado sjećati njihovih i izdanja i ponašanja, tako da jedna velika hvala od mene. Što se tiče Luke Menala, pa dečko je ove 2-3 sezone zbiljao i puno napredovao, zaslužio jedan lijepi veliki transfer kao što je ostvario u Dinamo. Poruka za njega je da nastavi dalje i da bude ponizan i da dobro izreklamira Široki Brijeg u HNL-u i dalje kroz Dinamo i da stvarno ostaje utjecaj i otvara vrata. Ja se nadam sljedećim igračima koje će Široki etablirati i transferirati na tržište.